Općina Sibinj obilježila je svoj dan i 82. obljetnicu sibinjskih žrtava. Kao i ranijih godina, ova je svečanost okupila brojne goste i visoke uzvanike. Obilježavanje sibinjskih žrtava je velik datum ne samo za Sibinj, nego za Hrvatsku državu, jer sibinjske žrtve, žrtve iz Ruščice, žrtve iz Gornje Vrbe, to su ljudi koji su u najtežim vremenima pokazali kako se bori srcem, jer oružja nisu imali, za pravo hrvatskog naroda, za hrvatski identitet u doba najžešće srpske političke agresije na Hrvatsku. Kad pogledamo samo povijest koja je ovdje, možemo reći da živi i danas. Riječi koje su bile tada, ime mi je katolik, zovem se Hrvat, ili dva slova nisu potrebna, mislim da odjekuju i danas i da su tema i današnje političke rasprave i borba protiv tadašnjega srpskog hegemonizma i nacionalizma i dalje tinja. Povijest se uvijek ponavlja, smatraju, zato se ovakvi datumi ne smiju nikada zaboraviti. Uz prisjećanje na sve one koji su živo dali za domovinu, prilika je to bila za istaknuti sve ono što se u općini radi s ciljem povećanja kvalitete i uvjeta života njezinih stanovnika. Mlada ekipa na čelu s načelnikom Josipom Pavićem od 2013. godine slovi za malo gospodarsko čudo. Kada dolazimo ovdje u općinu, evo malo pratio sam i rad načelnika, vidim da je došao nakon izbora 2013. na vrlo teško mjesto nakon afera koje su uzrokovale i sudskim postupcima i gdje je općina stvarno jako oštećena. Naravno da je to vrlo nezahvalno iz te pozicije krenuti. Ja mu čestitam njemu i njegovim suradnicima, članovima općinskog vijeća koji su mu dali potporu. Ponosna sam jer ovo su doista mladi ljudi, jedan mladi tim koji je pokazao i dokazao da se politika može voditi pošteno. Dakle, žele ostati ovdje, žele podizati obitelj ovdje, ostali su ovdje, preokrenuli su općinu i sad je ovo jedna od najboljih općina u Slavoniji. U kojoj su u tijeku brojni projekti. Neke smo započeli prije 2 godine, to su veliki infrastrukturni projekti poput kanalizacije. Nadam se krajem ove godine da bi trebali krenuti radovi. Što se tiče vode također, imamo spremne projekte za dječji vrtić gdje se evo već sutra očekuje raspisivanje natječaja, tako da mi je to evo najdraže od svega. Tu je još i niz drugih planova, od izgradnje i modernizacije komunalne infrastrukture, javne rasvjete do brojnih socijalnih programa. Također evo i projekte sa Hrvatskim zavodom za zapošljavanje gdje smo evo u našem mandatu 150 ljudi zaposlili, tako da imamo se čime pohvaliti, imamo čime misliti optimistično. U prilog tome ide i ne tako loša demografska slika. Iako ni ovu općinu nije obišlo iseljavanje stanovništva, grade se nove kuće i brojni se mladi odlučuju ostati i raditi u svome mjestu. Strateški je to važno područje i za cijelu Brodsko-posavsku županiju. U svakom slučaju općina Sibinj jako bitna, općina dobrog položaja i svi projekti koji su rađeni u općini Sibinj naravno da su upravo u tom smjeru da se što više ljudi zadrže na ovim područjima. Ja moram zahvaliti načelniku gospodinu Paviću na suradnji i cijelom općinskom vijeću jer doista su prišli vođenju općine sa jednim posebnim žarom da se ovdje vrati život, oporavi život i da svi stanovnici općine Sibinj žive bolje. Da bi tako i bilo, ističe načelnik, nužna je dugo očekivana decentralizacija. Da ona počinje od lokalne sredine pokazao je i svojim primjerom. Naime, središte općine na jedan dan postala je Jakačina Mala. Odande je i ove godine 3. put zaredom krenuo polumaraton putevima sibinjskih žrtava. 3, 4, 7! Dionicu do Sibinja dugu 21,5 km do kraja je istrčalo gotovo 200 trkača. Većina njih svake se godine iznova vraća. Ponosno mogu reći da sam 3. puta, dakle sudjelujem sa svih utrka i ako bude ovako lijepo organizirano, bit ću i skroz dok bude postojala utrka. Uvijek na rekreativnim trkama, to volim, to me veseli. Lijepo je druženje, lijepo je organizirano. Evo, ovo 3. put sam tu i veselim se. Drago mi je da mogu biti sudionik 3. put za redom, jel? Ove memorialne polumaratonske utrke. Nositelji same trke su naši prijatelji, trkački klub Brace sa svojim prijateljima. Imamo tu ljudi iz Zagreba, iz atletskog kluba Maksimir, iz Slatine, iz Osijeka, Našica. Znači oni su profesionalci, njih ima 40-tak, a ovo drugo su sve udruge s područja općine Sibinj. Znači sve sportske udruge su se uključile kao i svake godine i dale svoj doprinos. Svi sudionici na kraju utrke vratili su se na start i to u novoobnovljeni društveni
jedinstveni dom gdje su im podijeljene zahvalnice. Jedan mali znak pažnje, jedno selo koje ima 100 stanovnika, učinili smo ga velikog i svi su stvarno bili presretni jer smo dan općine u biti jučer obilježili i gore kako smo uveli naš tradicionalni polumaraton. Od ove godine uvijek će se obilježavati dan uoči dana općine, znači gore u Jakačini Maloj. Kada se uzme u obzir da je većina seljaka poginulih 1935. upravo iz ovoga mjesta, to je smatra najmanje što se može učiniti. U sklopu programa obilježavanja dana općine Sibinj i 82. obljetnice sibinjskih žrtava položeni su vijenci i upaljene svijeće kod spomenika poginulim hrvatskim braniteljima te na spomeniku sibinjskim žrtvama, a u crkvi Svetoga Ivana Krstitelja služena je sveta misa.